Gospode, pomiluj. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospode, očisti grijehe naše. Vladiko, prosti bezakonje naša sveti. O duhi pravedni, skončavši sja duši, rab tvoj ispav. Ova je svakog tela koji si srca Trojica obala pobedi i život svetu tvom darovao ti sam. I svih onih koji su odvedeni prije, u svibnju, u maju, sjećamo se i tog proljeća i tog ljeta i sjećamo se da tog jula većina glinskih Srba više nije bila živa. Spasili su se samo oni koji tog dana zbog nekih poslova nisu bili u mjestu. I komemoracija se iz godine u godinu odvija zato što vi dolazite. Zato što ste tu, zato što vam je stalo, zato što žalujete, brinete, sjećate se, zato što pamtite. Pamćenju, korake prema vraćanju spomen ploče pred spomenik i korake prema povratu imena spomen doma. Međutim, to se nije dogodilo. Mada ste potpisivali peticiju, ima sad već 10 godina. Vesna je govoreći o ovome mjestu i stradanju spomenula činjenicu da ovaj spomen dom koji se od 95. zove Hrvatski dom još uvijek nije dobio svoje originalno ime. Ponavlja to iz godine u godinu zajedno s nama. Ja ću to također ponoviti u ostatku svoje govora. Ali ovdje na početku ću spomenuti da je ovo zdanje podignuto 69. godine u registru Ministarstva kulture. Ima status memorijalnog mjesta stradanja civilnih žrtava u parohijskoj crkvi Rođenja presvete Bogorodice, časni oci, vas nisam pozdravio. Kao što je korištenje ustaškog pozdrava u političkom i javnom životu. Da netko pozdravlja u najvišem predstavničkom tijelu Republike Hrvatske sa pozdravom za dom spremni, kao što je to bilo ne tako davno od strane jednog zastupnika. Ili da jedan zastupnik na javnom skupu pozdravlja sa istim tim pozdravom iznalazeći nikakvo objašnjenje zašto to čini, jeste najdirektnije vrijeđanje sjećanja na žrtve kao što su ove. Bilo da je riječ o iskustvu Srba ili nekih drugih, griješi. Jer se izvrže riziku da sutra već može počiniti jednak takav zločin kakav je počinjen nad njima. Sami. Zato vas pozivam da se sjetimo svih pripadnika hrvatskog naroda koji su stradali 91. i 95. i da kažemo ono što ćemo reći i za naše sunarodnike. Počivali u miru i neka im je vječni pomen.